Iz sivila mnogih koji su kroz hrvatski politički milje 90-ih samo protrčali, Ivo Sanader izdvaja se 2000-te. Postaje predsjednik HDZ-a i gorljivi kritičar tadašnje Račanove vlade. 3 godine nakon toga Ivo Sanader postaje hrvatski premijer. Doživljavaju ga kao proeuropskog čovjeka, proeuropske kulture i šarma rijetko viđenog u naših političara. U zasluge mu svakako pripada početak pregovora za ulazak u Europsku uniju i reformiranje HDZ-a prema modernijoj stranci. Međutim, u godinama premijerskog mandata tu i tamo na vidjelo iskoči njegovo drugo lice. Na svojoj ga je koži među prvima osjetila bivša ministrica pravosuđa Vesna Škare Ožbolt. Na nju je, kaže, radio pritisak da imenuje suca Turudića za predsjednika Županijskog suda u Zagrebu, a to je odbila. Možda ja tu jesam, evo, reći ću malo pretvrda, ali jednostavno ne možete imenovati čovjeka koji ima dosje na neku funkciju. Ne možete, barem ja to nisam mogla. Ja sam mu to rekla, on je rekao da to uopće nije važno i nekoliko puta mi je rekao da ga poslušam ili ću snositi konsekvence. Jednostavno, čini mi se da u stvari na neki način cijelo vrijeme pokazivao dva lica, jedno prema javnosti koje je bilo proevropski, koje je bilo moderno, koje je bilo na jedan način prihvatljivo građanima, a s druge strane je pokušavao tlačiti sve ono što mu nije išlo u onom smjeru u kojem je on to zacrtao. Škare Ožbolt tvrdi da je njezina smjena protekla u iznimno ružnom ozračju koje je sam premijer, kaže, stvorio u medijima. Nakon što je počeo puštati kroz novine koje kakve prljavštine, ono što se u žargonu kaže brisao pod sa mnom po novinama, po jednim dnevnim posebnim novinama, samo je jedan dan ujutro me nazvao i rekao više nećemo biti koalicijski partneri, raskidamo koaliciju i ja te danas razrješavam dužnosti. Zadiranje u ministarske resore postaje očito. Odluke koje ministri govore u javnosti, premijer mirno povlači, pa čak i rušeći njihovu političku vjerodostojnost, zaključili da gubi potporu glasača. Ljudi vjerojatno prosvjetne radnice gledaju, ako sam shvatio, novaca za njih nema, zadnja im je ponuda 6% povećanje plaća, kao i svi ostali mogu dobiti od 2007. Tako je, to je prema... Ispod toga vlada ne ide, ni ne može ići. Vlada je ponudila najprije 5%, sad smo... Bolje da kažem, više od toga ne može. Više od toga, da, u ovom trenutku. To je zapravo zadnja ponuda. To je, nažalost, tako. Ko je rekao da nije bilo novaca? Od koga ste to čuli? Ja sam unaprijed, pretpostavljajući vaše pitanje, rekao da na pitanje zašto je trebalo doći do štrajka, da sam rekao da nikad nije bila upitna orijentacija moje vlade, svih ministara, oko toga da treba honorirati ovo što očekujemo od ovih ljudi koji rade u osnovnom, srednjem školstvu i u visokom školstvu. Još i prije Šukera stradao je primorac pri prvom pokušaju mijenjanja hrvatskog pravopisa. Po meni, hrvatski, kao i svaki drugi jezik, živi, ima svoju dinamiku i to treba također uzeti u obzir. Ja osobno ću nastaviti pisati, neću zajedno. Ovakvo ponašanje njegove ministri smatraju normalnim ili barem tako govore. Hrvatsku vladu vodi premijer Sanader, ne vodi ni ministar Šuker, niti ministar Primorac. Međutim, Ivo Pukanić, osnivač i suvlasnik tjednika Nacional, u svojoj se kolumni dotakao Sanaderove bahatosti. Kaže, sami su mu se najbliži premijerovi suradnici požalili i opisali kako u stvarnosti izgleda rad s premijerom. Kad dođe Ivo Sanader, svi se oko njega ponašaju kao miševi. Svi gledaju samo da se sakriju nekakve rupice, malo da im nosići vire vano i sad gledaju šta će šef reći. Ako šef se nasmije, onda se svi smiju. Ako se šef namršti, onda si mršte svi. Dakle, to je jedan strah koji je za mene potpuno neracionalan. Neugodna pitanja čini se jednostavan sukidač za pojavljivanje Sanaderova bijesa. Osjetio je to zastupnik SDP-a Marin Jurjević, postavivši na aktualnom satu u Saboru pitanje o aferi Brodosplit. Odakle vam pravo da vi u pravnoj državi, nakon komunizma koji je prošao i u kojemu je vaš stric radio ovo što vi sad radite, ja sam se nadao da ste vi reformirali se. Nažalost niste. Da, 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 jer tako se radilo prije. Tako je Baja Jurjević optuživao i osuđivao ljude bez pravne države. Sisački se gradonačelnik, inače Sanaderov stranački kolega, HDZ-ovac Dinko Pintarić, usudio otvoriti usta na sjednici vlade čiji je domaćin taj dan bio. To se samo pitao zbog... Nemaš riječi, gradonačelnik, ovo je sa vlade. Hvala, ja sam.
da mora još jedan put u... Pa te više neće biti na sjednici. Sukob sa Sanaderom pamte i hrvatski fotoreporteri koji su u nekoliko prigoda bili onemogućeni u fotografiranju premijera. Bilo je tu naguravanja pa i otvorenih prijetnji, kaže predsjednik zbora fotoreportera. Jedan kolega je morao recimo pobrisati fotografije, što nikad nismo shvatili zašto. Bilo je prijetnji tipa da će nam oduzeti opremu, pa čak i tipa prijetnji šišanjem. Mislili smo da su ta vremena, kad se na taj način komuniciralo sa novinarima i fotoreporterima, a moram reći i filmskim snimateljima i televizijskim snimateljima, jer oni su u istom zapravo poslu kao i mi, mislili smo da je to vrijeme iza nas, ali očito nije. Premijer je, stišavajući sukob, govorio da to nije njegova odredba, da on nikako ne bi onemogućavao predstavnike medija u obavljanju dužnosti i da je za sve kriva njegova služba osiguranja. Osobno mislim da je on šef te kuće i da on vrlo dobro zna šta se u njegove kući događa, ili bi barem trebao znati, pa bi voljeli da on sa svojim ljudima to rješava, jer mislimo da su ti ljudi zapravo u njegove nadležnosti iz bilo kojeg sektora policije da oni dolaze. Ivica Račan, politički protivnik, na zub je premijera sjeo prozvavši vladu za nedostatak volje u borbi protiv korupcije. Primijenivši političku taktiku po kojoj, ako već nemaš ništa zahvaliti se, najbolje je skrenuti pozornost na nešto posve drugo, Sanader kao odgovor pronalazi dežurnog krivca za to što Hrvatska još nije u EU. Pritom ne bira riječi. Ako uspoređujemo njih i nas, oni su nesposobni ljenčine i to se prije svega odnosi i na Račana. Račanov odgovor nije trebalo dugo čekati. Sanader je još nekoliko puta spomenuo da je Račan ljenčina, danima se javnost uveseljavala prilično nebiranim izrazima i zatim se i ovo pomelo pod tepih. U zemlji kratkog pamćenja sve se ovo Ivi Sanaderu oprašta. Je li to zato što neporecivo ima političkih zasluga tijekom mandata? Ili možda zato što šarmom uspije djelovati na većinu? Možda je riječ o općoj malodušnosti. A možda smo ipak balkanskim mentalitetom naučeni tolerirati verbalno žongliranje političara na rubu dobrog ukusa. Andreja Arežina Grgičević, Latinica.